Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Pratite sportsku emisiju Time Out i ovaj put tema nogomet, tema svjetsko nogometno prvenstvo. Na kraju emisije donosimo i malu reportažu o ID selekciji HNK Hajduka koja je bila u vikendu za nama u Župi Dubrovačkoj. Večeras u studiju dva nogometna znalca, Pero Kapetanić i Frane Lojić. Dobra vam večer. Dobra večer. Što reći, evo, nakon drugog nastupa, Pero, prva pobjeda Hrvatske, na kraju možemo reći uvjerljiva. Pa dobro, svi smo to očekivali, s obzirom na, moramo reći, snagu naše reprezentacije i povijest. Prva utakmica je bila otvaranje, dosta dobar, jak protivnik, Maroko sa iskusnim igračima koji su nositelji u svojim klubima po Europi. I naši su igrali oprezno to, da najvažnije je dobro startiti. A ovo jučer stvarno je bila dobra igra, možda prvi onih desetak minuta, ali presjeko nas je taj gol, ali kasnije su uspostavili igru našu. Čekali smo njihova izlijetanja i otvorio se prostor. Upravo to. Frane, rekli ste uoči početka emisije, ali prije u razgovorima za ostale medije, svi su očekivali, vjerujem i naši poštovani gledatelji, laganu pobjedu protiv Maroka, međutim, znalo se da će biti, kako će biti teško. Pa da, Maroko možda najbližem evropskom stilu nogometa, sigurno su i u kvalifikacijama i prijateljskim utakmicama kontra Čilea i Paragvaja pokazali dosta ofenzivan pristup, dosta su brzi, dosta su agresivni, probojni. Siguran sam da je naš stručni stožer dobro izanalizirao tu utakmicu i da nisu htjeli se ovaj prvo kolo, kao što je Pero rekao, previše izliječati. Bila je ručna kočnica. Znali su da su brzi u tranziciji, da su dobri u tranziciji, da sa dosta igrača idu u završnicu. Evo, baš smo komentirali malo prije i koliko Kovačić i Modrić niti jedan put nisu napadali prazne prostore. Bili su, znači, sigurni su bili i čekali su situaciju. Znači da bude pod kontrolom utakmica i, kažem, taj bod u konačnici, sad kad gledamo ovu drugu utakmicu, je jako dobar. Šok na početku nije moglo gore, evo, znaš, iz svog iskustva, što igračkog, kasnije i trenerskog. Rani pogodak dosta toga promijeni, na našu sreću se najviše promijeni rezultat. Ali evo, gledajući prvu utakmicu Kanade gdje su oni prvih 30 minuta izdominirali Belgijce, stvarno su bili preagresivni, sa 7 igrača su bili u završnici. Moje osobno neko mišljenje je da nam je možda taj pogodak dobro došao. Njih je malo primirio, oni su svoj cilj ostvarili, zabili su pogodak. Mi smo doživjeli jedan svojevrstan šamar u drugoj minuti. Postavili smo kontrolu igre, vratili smo se, čekali smo, znači držali smo strpljivo, analizirali smo, znali smo da oni nakon 70 minuta padaju, jer teško je držati visoki pressing 90 minuta. Uspostavili smo kontrolu, golovi su došli kao naručeni, prvi i drugi pogotovo u 42. minuti i na koncu utakmica je otišla u našu korist. Pere, osvrt na naše golgetere, Kramarić 2, Livaja. Ma dobro, to su sve odlični igrači, uvijek neko priča ovaj može igra napadača, ovaj ne može, ali evo vidjeli ste jučer sve, normalno Kramarić je igrao u klubu, ne igra čistu špicu, igra polu špicu, dosta puta i desno, lijevo krilo veznog igrača i on je najbolji igrač kad je, ima slobodu kretanja, to se jučer vidjelo, bio je na lijevom, desnom krilu, polu špica, a Livaja vidi se da je to klasan igrač. On to osjeća igru, ulazi u prostore, odlači igrače, ima suradnju. Baš ono, baš još priče da lijepo izgleda. Frane, evo, bivši igrač Hajduka. Lijepo je zvonila ova vijest što se tiče Marka Livaje, što je postigao pogodak za Hrvatsku. Pa sigurno, što je specifično, teško je zadržati dobru formu. Marko već 2 godine igra u jako dobroj formi, nosi Hajduk ne samo golovima, već i asistencijama, postao je brend i evo, drago mi je da je nastavio to u reprezentaciji. Idemo sad na mali odmor, idemo poštovani gledatelji na prve reklame, vraćamo se brzo i nastavljamo u još jačem ritmu. Evo nas natrag u studiju, poštovani gledatelji, pratite i dalje sportsku emisiju Time Out. Nastavljamo nogometu, svjetsko nogometno prvenstvo je dalje u tijeku. Mali osvrt na našu skupinu
razgovaram sa mojim gostima Franom Lojićem i Perom Kapetanićem. Osvrt na skupinu, jest, ide nama i ova zadnja pobjeda u prilog i sve to skupa, međutim, dosta toga je otvoreno, ne samo u našoj skupini. Tako je, mi igramo utakmicu protiv Belgije. Ok, nama valja i neriješen rezultat, ali ko to igra na neriješeno u nogometu? To je unaprijed 99% slučaja izgubljena utakmica. Belgija je jaka reprezentacija, ne pružaju što bi trebali. I stari su, da se razumijemo, baš sam neki dan gledao 6 igrača preko 30 godina u prvom sastavu. Fali im taj Lukaku. Ja bih čak volio da sutra igra, jer čovjek nije godinu dana odigrao 90 minuta komplet utakmicu, vjerojatno bi to nama možda išlo u prilog. Ali opet imaju 3-4 klasna igrača. Ali ja mislim da ako naši budu držali loptu, nabijali tempo, upadali u prazne prostore, mislim da ne bi trebalo biti problema. Možemo samo baciti mali pogled na trenutačnu tablicu naše skupine, skupine F. Frane, smatrate li kako je Hrvatska u ovom dvoboju favorit? Pa ne bih htio reći, Belgija je zadnjih 5 godina broj jedan reprezentacija na FIFA-inoj ljestvici. Sigurno je upala sad u malu krizu i teško je zapovjerovati da će i treću utakmicu podbaciti. Jedina dobra stvar, vrlina odlična kod našeg izbornika je ta njegova smjerenost i staloženost. Ja sam siguran da on neće podleći euforiji nakon ove pobjede, nakon ova četiri boda, tako je, srljati. Očekuje nas stvarno teška utakmica. Teška utakmica, ja se nadam da će pripremiti ekipu maksimalno, znači da osvojimo nova tri boda i da zasluženo se plasiramo dalje. Da, Pero, pričali smo baš uoči emisije Maroko-Kanada. Što reći o Maroku, a posebno Kanadi? Teški su bili, jak su bili na riječima. Pa jesu. Jesu. Mislim, Maroko ima iza čega i stat. Tu ima odličnih igrača i vidi se da su jako disciplinirani, ne ispadaju evo, ni protiv Belgije, ni protiv nas. Ja nisam vidio dva puta onda da su ispali iz nekog sustava svoga. I tako mislim, osobno mislim da će oni sutra u četvrtak dobiti Kanadu, koja ima 2-3 dobra individualca, ali se vidi da je klasa niže. Da fali ono nešto. Tako, još, vidi se da je zadnja linija. Čovjek igra od 35-6 godina u portugalskoj lizi. Dva su stopera iz američke lige koja je vjerojatno klasa niže od europskoga. Tako da mislim da Maroko to će riješiti u svoju korist. Frane, što se tiče općenito svjetskog prvenstva, je li ovo dobro što se igra u sred sezone? Je li loše? Koje su prednosti, koje mane, evo, iz vaše perspektive? Pa evo, dosta po medijima je bila diskusija o tome, atipično svjetsko prvenstvo, prvo koje se igra u jesensko-zimskom periodu. Po meni je plus. Sigurno su igrači odmorniji, sigurno je manja mogućnost i u 6 mjeseci da ćeš se manje ozlijediti nego u 6. mjesecu nakon godinu dana, nakon što si izrauban 50, 60, 70 utakmica u prvenstvu što u kupu odigra. Tako da kažem, prvenstvo je za sad pokazalo se dosta zanimljivo. Prva kola su bila malo pod ručnom kočnicom, što se kaže, dosta ekipa, ali kažem, što bude prvenstvo odmicalo, sve više i više će dobija na kvaliteti. Pero, što se tiče općenito, evo, rekao je Frane i kvalitetno to sve i pojasnio zašto je plus što se tiče igranja u sred sezone, što se tiče igranja zimi, Katar svjetsko prvenstvo. Po tebi da ili ne? A da, zašto ne? Mislim, bio sam na dosta tih prvenstava, nisam sad dolje, ali zašto ne? To je narod koji isto to organizirali, uložili su dosta toga truda u to i te priče po novinama, sve vamo tamo, mislim da to ne pije vodu. Evo, čuo sam se s nekima dolje, svi su zadovoljni svime, tako da, zašto ne? Rekli ste upravo kako ste bili na dosta europskih i svjetskih prvenstava. Katar, zašto i dalje ne? Ili čekate finale? Vidit ćemo rasplet. Vidit ćemo nešto me baš sinoć kum. Mi smo išli od 2004. uvijek na svako prvenstvo zajedno i onda sinoć kaže pa sramota bi bila da ne pođemo na ovo.
Pa ćemo vidjeti. Da. Frane, evo, zamolio bi sad našu režiju da ipak malo bacimo pogled na ostale skupine, počevši od onih, naravno, A i B. Što se tiče, evo, skupine A, ukratko, Frane. Pa, evo, Nizozemska je opravdala epitet favorita Ekvador. Isto mislim da je Katar i po ovim viđenim utakmicama možda najlošija reprezentacija na ovom svjetskom prvenstvu. Oni to su tu... se i očekivalo. Pa očekivalo se domaćino, ovo je njima škola, oni će sigurno dobiti dosta iskustva iz ovoga prvenstva. U skupini B, Engleska također, ali kažem opet osim Francuza i danas Brazilaca koji su potvrdili, ajmo reći, ulazak u osminu finala, sve ostale grupe su škatljivo, znači u gusto, bit će treće kolo vrlo zanimljivo. Per, evo što se tiče A i B skupine, ukratko, tko je tu podbacio, je li možda netko podbacio, tko je očekivano u samom vrhu? Pa evo, grupa A, vjerojatno Nizozemska i Ekvador će proći. Mislim, Ekvador ljudi ono zaziru, ali to je, koliko mi se čini, treća ekipa u kvalifikacijama Južne Amerike iza Brazila i Argentine, a to su kvalifikacije od 20 utakmica, nisu oni slučajno bili treći. Tako da mislim da će oni dvoje proći, a što se tiče ove druge grupe, Englezi će vrlo vjerojatno proći, a ova utakmica Iran-Amerika će biti otvorena jer Iran je prva utakmica, varljiv je onaj rezultat protiv Engleske, imaju oni svojih problema u državi, ali to je reprezentacija, kao pogledate igrače, to sve igra Portugal, Njemačka, Rusija, po Evropi, tako da mislim, taktički jedna dobra isto ekipa. Da, C, portugalski izbornik. Da, C i D što se tiče ostatka, Fran, evo, Poljska, Argentina, Saudijska Arabija, Meksiko, vidjeli smo tu već u prvom kolu veliko, veliko iznenađenje. Pa vidjeli smo da pod navodne znakove manje reprezentacije mogu biti nagazne mine. To se upravo desilo u Argentini protiv Saudijaca koji su stvarno drugo poluvrijeme preokrenuli, bacali su se na glavu, preokrenuli utakmicu. Argentina je uz Brazil uvijek u svjetskom prvenstvu, glavni su među glavnim favoritima. Poljaci su isto pokazali dobru stabilnost, kažem, bit će jako zanimljivo u toj grupi C. Grupa D, kao što sam malo prije naveo, Francuzi su sa dvije pobjede već se plasirali dalje, a drugi koji će biti između Austrije i Danaca i Tunisa, vidjet ćemo. Ne znam što bi prognozirao. Per, evo što se tiče grupe C. Pa dobro, tu je malo onaj, možda i više sam očekivao od Meksika. Onaj, s obzirom na njihovu uvijek konstantu, koliko zadnjih 8 ili 9 prvenstava prolaze u osminu finala, ne prolaze u četvrtfinale, to baš sam neki dan čitao. Očekivao sam možda malo više, ali opet Poljska, Argentina, jake reprezentacije, Saudijska Arabija. Shvatite da oni zadnjih 15 godina jako puno ulažu u nogomet, njihovi su svi treneri, evropski treneri u školama nogometa, svi su evropski treneri, tako da to je zato i došao na vidjelo. A što se tiče grupe D, Francuzi sigurni, a Dancima bi se moglo odbiti od glavu njihova, znamo kako su oni uvijek malo prepotentni, pa evo, igraju se odlučujući utakmicu protiv Australije, koji, znate kakvi su, borbeni narod, tako da iskreno navijam za Australiju. Preskočit ćemo, što smo već naravno iskomentirali, poštovani gledatelji, našu skupinu. Što se tiče, samo molim reći da vrati još samo korak natrag skupina E, da samo naši gosti spomenuo Španjolsku, Japan, Kostariku, Njemačka, Fran, evo, je li po ovome očekivano? Španjolska, pa sigurno, Njemačka? Sigurno nije očekivano. Očekivano bilo da Njemci zauzmu tu drugu poziciju. Međutim, evo, ovaj gol koji ih je protiv Španjolaca usmjeraju utakmice, dao im taj bod, otvorio im je vrata za prolazak u drugi krug. Vjerojatno će povijest opet odraditi svoje, povezati nas možda s njima, ali kažem opet, mi moramo biti skromni, moramo biti prisebni, jer nas očekiva stvarno jako teška utakmica protiv Belgije. Da, idemo sad dalje na posljednje dvije skupine, prvo Brazil, Švicarska, Kamerun, Srbija. Vidjeli smo upravo prije nekoliko minuta, Brazil je ostvario tu drugu pobjedu 1-0. Pa da, pa ja mislim da je Brazil apsolutno broj jedan favorit na ovom prvenstvu. Stvarno ima kompletnu reprezentaciju. Evo, ako im to bude sve ok s Neymarom, mislim da su stvarno glavni favoriti. A Švicarska, Srbija, Kamerun, evo, bit će to Švicarska, Srbija, jaka utakmica. I mislim da
šanse su 50-50 tu. Tako da, evo. Frane, što se tiče grupe H, Portugal, Gana, Uruguay i tako dalje. Gana je pokazala dobar nogomet današnjom pobjedom protiv Koreje, povećala šanse za ulazak u osminu finala. Portugal tu kao favorit te grupe, nadam se da neće doći do nikakvih iznenađenja. Ove večeras igra tu svoju utakmicu drugog kola, tako da možda uspijemo i pogledati. Da, nećemo puno još dužiti sa ovim stručnim komentarima, međutim, evo vaš osvrt na ovo što se događa osim na samom travnjaku, a to je VAR, to je ono što zapravo i zadržava na neki način igru, odnosno što produživa sve ono što se zaustavlja povodom samih pogleda ostalih sudaca koji su u VAR sobi. Fran, evo samo kratki komentar na ovo što se događalo do sada. Pa evo, predsjednik te sudačke organizacije, gospodin Kolina, je u najavi svjetskog prvenstva i uveo neke nove inovacije s tim da je to gledanje VAR-a i sve to dodatno, kako bih rekao, se zbrajaju se te minute i vidjeli smo u samim utakmicama da nadoknada bude i po 10 minuta. Ne znam, neko VAR da, VAR ne. Ponekad je dobar, ponekad nije dobar, ponekad ubije utakmicu, ali kažem, sudačka organizacija je to najbolje znala procijeniti. Pero, što se vas tiče, komentar na VAR, komentar na, evo što upravo rekao Frane, po 10-8 minuta je prosjek. A dobro, mislim sigurno da je taj VAR donio dosta toga dobroga što se tiče nekih tih delikatnih situacija. Nekad nas malo živcira, ali tako to preveliko gledanje. Nekad mi sami ne razumijemo zašto je jedanaestera, zašto nije. Ali evo, očito no, sve napreduje, pa onda i nogomet mora ići naprijed s nekim stvarima. Da. Evo, za kraj vašeg gostovanja, samo prognoza naše utakmice u četvrtak od 16 sati. Pa, mislim da ćemo pobijediti, to je sigurno. Biće teška utakmica, kao što sam i naveo. Teško će Belgija treću utakmicu podbaciti. Mislim da će biti jako kvalitetna utakmica. Manje ili više golova? Prognoza 2-1 rezultat za Hrvatsku. Pero, samo još baš 1-0. Dovoljno. Dovoljno za još jedan pozitivan rezultat. Hvala vam puno. Znamo kako vam je sport, odnosno nogomet u krvi. Evo, 0-0 igraju sad trenutačnu utakmicu, 20. minuta. Nadam se kako ćete stići pogledati i ostatak prvog poluvremena, naravno i ostatak utakmice. Hvala vam puno još jednom na dolasku u emisiju i na ovom stručnom komentaru. Hvala vam. Hvala vam. Evo, poštovani gledatelji, mi idemo na još jedan mali predah. Ostanite uz program Dubrovačke televizije. Evo, čuli smo, poštovani gledatelji, stručni komentar dvojca iz Konavala. Sad predlažem da zajedno poslušamo i pogledamo kako je to zapravo na licu mjesta što se tiče pres akreditacija, što se tiče odlazaka na utakmice, kako se to zapravo domaćin odnosi prema novinarima. Danas mi je poslao kolega Tonči Vlašić video iz Katara. Evo, u sljedećih 5 minuta pogledajmo zajedno kako to sve izgleda. Iz Dohe sa svjetskog nogometnog prvenstva, sa neobičnim svjetskog nogometnog prvenstva iz kuta navijača, iz kuta novinara, a neobično je po tome da u jednom danu možete pogledati više utakmica, a ne kao prije da pogledate jednu, pa onda sutra dana ako želite dalje morate putovati u drugi grad i onda gledati iduću utakmicu. Ovdje vam je sve na dohvat ruke, ovdje ukoliko ste pod navodnike ludi, ukoliko ste osigurali ulaznice za sve utakmice dana, možete stići iz razloga što je metro povezao sve stadione, što je organizacija natjecanja vrhunska, što se uistinu ekspresno dođe od jednog do drugog stadiona, odnosno jedne do druge utakmice. Ne. Ali za nas novinare, iako je sve tako blizu, iako imamo mogućnost gledati više utakmica dnevno, nije s obzirom na broj novinara dozvoljeno biti na sve 4 utakmice, najviše na 2, tako koliko je
netko dobije onu prvu utakmicu dana, morat će preskočiti drugu, biti na trećoj ili četvrtoj, a ukoliko se odlučuje da mu prva bude druga utakmica dana, onda će svakako biti na onoj posljednjoj četvrtoj. Stadioni su sjajni, organizacija je vrhunska, tu su deseci tisuća volontera, ne možete se izgubiti, svak će vas usmjeriti gdje trebate doći, ne samo novinare, već tako i navijače. E sad, fali atmosfere, fali onoga što smo navikli gledati do sad na svjetskim nogometnim prvenstvima, ja sam spomenuo da je ovdje tek nekih 1000-1500 hrvatskih navijača. Jedina iznimka je bila utakmica Argentina-Meksiko, jer ovdje je ogroman broj argentinskih i meksičkih navijača, pa je njihov međusobni ogled bio praznik na tribinama. Čak su bili zanimljivije je bilo pratiti navijanje argentinskih i meksičkih navijača nego ono što se događa na terenu, a znamo da je na terenu bio je Messi koji je bio strijelac prvog na dva pogotka Argentine u toj pobjedi protiv Meksika. Ono što je još svakako zanimljivo vama, cijene taksija nisu velike, besplatan je metro, trebalo je ispuniti tu haja kartu za doći u Dohu. Isto tako, hrana nije skupa, ono što znate da se alkohol ne može točiti, ali ono što je skupo, to su avionske karte, dolazak ovdje u Dohu i svakako smještaj, ukoliko niste imali sreću osigurati nešto povoljno na vrijeme. Hoće li biti više hrvatskih navijača, informaciju koju imamo, s obzirom da do njih treba ispuniti karticu za ulazak, nema velikog interesa, ali naravno sve će ovisiti o tome kako će Luka Modrić i ekipa biti uspješni u ovim idućim utakmicama. Ukoliko rezultat bude kako je bio prije 4 godine u Rusiji, onda nema sumnje kako će mnogi kako počne drugi krug ispuniti i pokušati učiniti sve da i oni budu dijelom ovog svjetskog nogometnog prvenstva, a onda će svakako našim vatrenima i biti lakše igrati. Vidjeli ste na prvoj utakmici također i veliki broj marokanskih navijača, tu je veliki broj Saudijaca, njima je blizu, oni su zanimljivi po tome da je njihov savez organizirao nagradnu igru, pa je 20.000 sretnika besplatno stiglo u Dohu, u Katar i ono što je bio plus, čekao ih je na aerodromu i kufer svakoga sa navijačkim rekvizitima, tako je savez i o tome mislio. Svjetsko prvenstvo mi pamtimo po tome kako je prošla hrvatska nogometna reprezentacija. Francuska 98. i Rusija prije 4 godine su ostale u sjajnom sjećanju, jedna lijepa uspomena. Eto, nadamo se da će i ovo neobično svjetsko nogometno prvenstvo koje je u Dohi, u Kataru, u doslovno jednom gradu, također biti zapisano kao mjesto gdje je hrvatska nogometna reprezentacija ostvarila uspjeh. A za kraj samo da spomenem kako je zanimljivo pogledati sva ta zdanja koja su napravljena za ovo svjetsko nogometno prvenstvo, te stadione i znati kako je to samo sad za vrijeme svjetskog nogometnog prvenstva, čim završi ovaj mundijal, glavni stadion gdje se bude dijelio pokal svjetskog nogometnog prvaka gdje mi želimo biti, će gornji dio se skinuti, tako da je trenutno kapacitet 88.000 gledatelja, a nakon što završi svjetsko nogometno prvenstvo to će biti stadion od nekih 40.000 gledatelja. Nadamo se kako će Dubrovnik dobiti jednog dana stadion, pa makar za 4000
gledatelja za 4000 navijača. Osim Tončija Vlašića koji nam se javio danas poslije podne iz Katara, predlažem da zajedno pogledamo i poslušamo mišljenje naših sugrađana, što zapravo oni kažu nakon onog remija, a potom i pobjede u nedjelju. Odlična je bila utakmica. Po vama, ko je bilo najbolji igrač od nas? A meni je bio onaj Andrej Kramarić, najbolji igrač. A zašto? Zato je zabio dva gola ili? Zato što ima, ono, zna igrati sa loptom, ono. Super. O, igramo protiv Belga. Koja je vaša prognoza? Kako misliš da će završiti? 2-1 za Hrvatsku. Nisam gledala, ne. Ne gledam ništa od, ovo, od ovog prvenstva, zato jer smatram da nije bilo transparentan način na koji se Katar izabrao da, ono, da bude domaćin ovih igara. Tako da mislim da neće biti ništa kvalitetno za gledat. Eto. Zadovoljan jako, malo je početak bio klimav, loše smo ušli, ali pobijedili smo na kraju. Iskustvo je prevladalo i jako mi je drago i nadam se da ćemo pobijediti Belgiju i završiti kao lideri u našoj grupi. Po vama je, svi su bili dobro, ali po vama ko je bio najbolji od hrvatske reprezentacije? Pa najbolji, pošto sam navijač Hajduka, ja bih rekao Livaja. Ali svi su bili sjajni. Od veznog reda do obrane, do napada. Kramarić je bio izvrstan. Dosta smo ga kritizirali, ali pokazao se stvarno kao klasa. Moramo biti ponosni. To su mladići koji su opterećeni, odigraju toliko utakmica. Nije toliko prije igrati tjedno. Sad se igra i srijedom i nedjeljom. Nije samo fizička, nego i u glavi. I kad se to otvori, nema problema. Ko je po vama bio najbolji igrač jučer? Jučer Kovačić. Zašto? Zato što se probudio. On ima kapacitet, a tek je jučer ono dao da igra. Prognoza Hrvatska protiv Belga, šta misli? 2-1. Sve zadovoljan. Konačno se Dalić dozvao pamet, igraju sa dva napadača. Još samo malo u veznom redu Majera prije i to bi bilo to. Ko je po vama bio jučer najbolji igrač za Hrvatsku? Po meni je bio Kramarić, naravno. Zašto? Ha, zato dao je dva gola. Bili su svi dobri, Kramarić daleko najbolji. A prognoza Belga? A najviše osporavan Kramarić. Prognoza Belga i... A nama treba najmanje neriješeno. A proćemo sigurno. Igrali su super, nema šta. A po vama ko je bio najbolji igrač za hrvatska reprezentacija? Peršić. Zašto? A zato što je vas da najbolji. A prognoza Hrvatska protiv Belga, šta misli, kako će biti, hoćemo pobijediti, hoćemo izgubiti? Pobijediti, 2-0. Jesi zadovoljen sa igrom od Hrvatska jučer? Jesam, gledao sam utakmicu, pratio sam, jako lijepo su igrali i zaslužen rezultat. Evo, pojed nas, ko po vama bio najbolji igrač za Hrvatsku? Sinoć Kramarić. Kramarić, dva gola, jako lijepa igra i svaka čast na pobjedi. Evo, Hrvatska i Belga, to je prognoza? Pobjeda. Pobjeda, samo jako i idu dalje. Kućeš boje, odlično. Po vama, ko je bio najbolji igrač? Ha. Periš i Karam? Dobri su oni svi. Svi su dobri. A je. Prognoza Hrvatska protiv Belga, šta misli, kako će to završiti? 2-1. Je, odlično. Prvo smo bili malo ono, rekla bi se službeni, ali jučer je bilo super. Po vama, ko je bio najbolji igrač? Je da su svi bili dobri, ali pojednaca ko je? Pa evo, Kramarić, Gvardiol, drago mi je zalivaju, naravno. Tako da, ali kompletna ekipa, svi su bili super. Prognoza Hrvatska protiv Belga? Pa evo, kažu, bolje je dosta, ali ja ne bi igrao na bod. Treba to pobijediti. Tako da ćemo pobijediti. 2-0 za nas. Je, ima zadnjih, ne znam koliko, evo, 2-3 zadnje utakmice, ovo je vrhunska partija. Svi su bili dobro, ali po vama, ko je bio najbolji uđe? Pa evo, Kovačić čini mi se da je odigrao napokon jednu pravu utakmicu. Evo. Kovačić, čini mi se. Hrvatska protiv Belga, prognoza, šta misli, koliko završiti? A ne znam, stvarno teško je prognozirati, Belgija je jaka momčad. Pa, nadamo se nekoj minimalnoj pobjedi, pa ćemo vidjeti. Prezadovoljan, ne samo zadovoljan, ali onaj gol prvi, kako u drugoj minuti što je pao, ubio me. Ja sam mislio, gotovi smo. I zato kažem, poslije sam bio sretan, presretan.
kaže da su svi bili dobri, ali po vama ko je bio najbolji uz na teren? Od naših igrača, Kovačić. Zašto? Kovačić je bio, šta kažu, ono, potencija za napad, za predati loptu i onaj, uzeti loptu i tako. Kovačić je bio najbolji juče na ovoj utakmici. Hrvatska protiv Belgije, prognoza, šta mi je, koliko završiti? Ako naši zaigre, kao što su zaigrali sa, protiv ovih, kako se zovu, Belgijana, ne, molim? Kanade, e onda, razumete, nema bojaznosti da ćemo pobijeti, ostaćemo na prvom mjestu. Bude tako kako misle naše sugrađani, nadamo se na kraju da će biti kako oni to žele, a naravno ja vjerujem u to kako vi želite da budemo stepenicu više nego od posljednjeg natjecanja. Osim naših sugrađana, došli smo danas, ali i sinoć odmah poslije utakmice, do naših navijača iz Dubrovnika i Konavala koji su od početka natjecanja u Kataru prate reprezentaciju Hrvatske. Predlažem da pogledamo sad iz njihove perspektive kako je to bilo sinoć uoči utakmice, a potom izjave nakon, ali izjave snimljene danas tijekom dana. Idemo sad na Belgiju, nadam se da će nas biti još više nego danas. Atmosfera perfektna i još više i bolje. Pozdrav! Pozdrav. Evo, kažu naši navijači, nije papar, već čili, dakle, i tekako su paprene cijene što se tiče smještaja i ostalog. Međutim, evo, naši ustraju u tome, bodre naše do kraja, vidjet ćemo hoće li, nadamo se, ostati do samog kraja. Kako sam, poštovani gledatelji, najavio
početka emisije, odnosno na samom početku emisije, da donosimo i reportažu o ID selekciji HNK Hajduk Split koja je bila u vikendu za nama u Župi Dubrovačkoj. Pogledat ćemo u sljedećih 15 minuta i poslušati izjave malih nogometaša, predsjednika Lukše Jakobušića, vratara prve momčadi našeg mladića Karla Sentića, voditelja škole HNK Hajduk i mnogih drugih. Što su nam rekli zapravo koliko u Dalmaciji ima talenata, je li se dobro radi s ovim najmlađim nogometašima, pogotovo u našoj županiji. Evo, neću puno dužiti u najavi. Predlažem da zajedno pogledamo i poslušamo izjave malih nogometaša i pogledamo kako je bilo u subotu u Župi Dubrovačkoj. Predsjedniče, evo, ne viđamo vas zaista često u Dubrovniku ni u Županiji. Koji je ovo put da ste došli ove godine? Pa nisam siguran, ne dođem baš često. Možda dođem u grad jedan put mjesečno ili dva mjeseca. Puno je obaveza, a obaveza ima i vikendom. Tako da ovo je sad jedna pauza. Pa inače pratim akademiju, ali ne toliko koliko bih htio. Bio sam ove godine na ID selekciji u Hvaru i evo sad u gradu. A kako je to Župa Dubrovačka, onda smo evo došli u najjačem sastavu. Međutim, Hajduk mora biti prisutan svugdje gdje ima svoje navijačke populacije, tako rečem, a posebno u Dalmaciji imamo 6 nekih točaka koje su nam ključne, Zadar, Šibenik, Otoci, imamo Makarsku, bili smo prije 2 dana, jučer smo bili u Neretvi u Opuzenu, sad je Dubrovnik, Hercegovina, gledamo napraviti jednu selekciju, jednu bazu, da ta djeca prvi put dotaknu se Hajduka u smislu dresa, osjećaja, vidite da tu i danas i Goran Sablić i Hrvoje Vuko, bivši igrači, veterani, sad djelatnici, Boro Primorac, da uopće osjete što je Hajduk, emocije, i da ih nekako uključimo u naš sustav testiranja, u bazu, neke najtalentiranije, odnosno koji pokažu neke interese, odnosno neke vještine koje su dovoljno dobre, pozvat ćemo u Split i radi se jedna gradacija. Tako da treba vidjeti s njima, ali mislim da sigurno ako žive nogomet i ako misle se bavi s njime, ovo može biti samo neki poticaj i jedan dodatni boost. I čutite svaki Evo, recite mi za početak, što zapravo za klub, odnosno za sve ove županije gdje ste bili, znači ova ID selekcija? Znači, puno za klub. Prva stvar da u Hrvatskoj ima talenata svugdje. Mi smo već u zadnje 4 godine bili 4 puta ovdje, 3 puta ovdje, jedno smo bili na Gospinom polju. Tako da ovdje ima talenata i od prije znam da je par igrača bili su odavde koji su, da ne spominjem Broketu, nego Andrića, Mladinu, Kurtelu. Tako da i nadam se ponovo naći igrače bolje, jer isto režijom koji voli Hajduka. I mi smo jako sretni doći ovdje i uvijek ćemo doći. Jer
Želja mi je da ima više igrača, da svako 4-5 godina izađe jedan prvo tima sa Ajduka i to bi smatrao uspjeh. Gledamo selekciju, imaju danas ovdje, gledat ćemo 60 djece. Bili smo već u Makarskoj, gdje je bilo preko 160, onda u Metkoviću čak i još i više. Tako da zadnja 3 dana smo obišli ove regione i ima igrača, ima talenata i doveli smo trenere i skaute da analiziraju sve i testiraju. Vrlo važno da od malena detektiramo te dečke i da koji su dobri, da i dovedemo u Split, da i odvedemo na turnir. Putujemo na proljeće, imamo turnire u Francuskoj, Italiji, pa i da povedemo. Tako da je korisno i za nas i za djecu odavde. Prva stvar da zavole Hajduk. To je isto vrlo važno. Ovo je zadnja selekcija ovdje jer onaj dolazi decembar i malo isto se odmarajući. I onda da je, da ćemo odpočeti od februara, početi Šibenik pa Zadar, pa Drniš i sve do Gospića, onda Sinjsku krajinu, tako da imamo još 4-5 i ponovo ćemo ići na otoke. Tako da ćemo od februara obići još 4-5 županija i tako Hajduk mora biti tu prisutan jer vrlo nam je drago biti tu. Što zapravo, odnosno koliko ste vi zadovoljni i sa brojem djece, ali općenito s talentima, rekli ste kako ih ima dosta, ali općenito koliko ste zadovoljni i sa predstavnicima županijskih klubova, koliko zapravo oni dovoljno pripreme djece? Ja bi rekao bi da je dobro, nije loše, ali mislim da ima napretka i mora se raditi bolje. Mora se retestirati ranije, mora se dati im pravi kvalitet treninga ranije, mora se omogućiti bolje uslovi i tu imamo veliki progres činiti. Ne u Dubrovniku, mogu vam reći da ste vi najbolji sa terenima i sa sve ovi, ali ovi Dalmaciji i drugi moraju raditi malo više da se poprave uslovi za treniranje djece i uskladi se malo više sa školom i sa svim tim. Tako da ima progresa napraviti. Mi ćemo učiniti sve da učinimo najbolje što našoj moći da bude dobro i za nas i za njih, na sve te krajeve. U ovom momentu sam vrlo zadovoljan jer nakon 2 godine prvi put imamo dobre igrače, igramo dobro. Uglavnom smo stalno među prvima, smo u svim kategorijama. Treneri rade dobro, treneri su školovani, mladi, hoće napredovati. Da, vrlo važno je da se sačuvamo tu stabilnost. Naravno, uvijek tražiš da napreduješ i ništa, treba nastaviti tako i još bolje. Pa prije svega mislim da je najbitnije da su ove selekcije važne radi toga da se djeca prije svega druže. Da su svi skupa tu na okupu, da vide da to sve što rade da nije bez veze, da ih neko gleda i da im daje nadu za ono da daj Bože da ih šta više bude u budućnosti nosilo dres Hajduka. Upravo ga ti nosiš, predstavljaš splitski klub u najbolje mogućem svjetlu, ali evo našim gledateljima ipak malo detaljnije kako je sve krenulo što se tiče tvoje već sad zaista lijepe karijere. Pa je, moja karijera je krenula, nije na ovome terenu, ali tu blizu, u Kuparima, u nogometnom klubu Akademije Libertas, to je tu full blizu, tako da ono, krenulo je i na ovim selekcijama i kroz klub, kroz sve, tako da eto, sad je trenutno najbolje moguće. Pa evo, ovo je već 4. godina zaredom gdje organiziramo ID selekcije u Dubrovniku i okolici.
Pored Dubrovnika imamo još 6 središta u Hrvatskom koje 2 puta godišnje obilazimo, gdje nastojimo prepoznati darovitu djecu na vrijeme, samim tim približiti i Hajdu kao klub i da mi imamo samu sliku tih potencijala u toj djeci. Nakon toga i ovih početnih ID selekcija organiziramo utakmice u Splitu protiv naših dječaka iz ovog godišta i nakon toga već formiramo nekakvu bazu koja uz djecu koja su u klubu, pratimo ih, pokušavamo u suradnji sa njihovim klubovima i nogometnim školama, to jest i njihovim trenerima, omogućiti što kvalitetniji rad, samim tim i napredak. Koliko ste zadovoljni i jeste li zadovoljni s brojem talenata? Pa jesmo, ja smatram da Hrvatska općenito ima jako, jako dosta darovite djece kada je u pitanju nogomet. Sva središta, ako uzmemo i nekakvu bližu i daljnu povijest, uvijek davala konkretno Hajduku jako dosta. Ako uzmemo evo bliža povijest, u mojoj generaciji 7-9 su, ja bih rekao, 3 legendarna igrača Hajduka, Popa i Zvonimir Deranja, kapetan Hajduka koji je danas ovdje, Srđan Andrić i hajduško srce Darko Miladin. Također evo, treba spomenuti da danas na golu Karlo Sentić koji je isto ovdje, a i predsjednik je iz ovoga kraja, tako da uvijek je u Hajduku bio prisutan ovdje Štih i ljudi koji su jako privrženi Hajduku, tako da ono najmanje što možemo napraviti je da idemo u potragu za nekim budućim Popajima, Andrićima, Miladinima i tako. Otkad zraka dišem, otkad znam za sebe i čuti te svaki divo moga tila, spoljuda satmiva, Dalmacija cila. Za uvijek ćeš ostat nebo iznad mene, iskreno moj najsretniji dan života jer ja uvijek volim selekcije i pogotovo Hajduka. Kako ti je bilo danas? Odlično. Što ste sve radili? Igrali smo, na početku smo se zagrijavali. Pa da, mislim, nije mi prva selekcija, ali bilo mi je stvarno super, igrali smo, bilo je odlično. Što ste sve radili? Na početku smo se zagrijavali, imali smo istrčavanja i na kraju smo igrali. Moje ime je Arjan Đapo. Petar Matić. Matej Mršić. Recite mi što za vas znači današnji dan, što vam predstavlja dres Hajduka? Pa ja sam sa Dinamo, ali mi je super i treća selekcija, tako da bilo je odlično. Meni je četvrta selekcija i bilo mi jako drago i sve dobro. Meni je prva selekcija, bilo mi je isto drago u dresu Hajduka i sretan sam. Celestin Jurišić. Miran Đapo. Recite mi što za vas znači ova selekcija danas? Meni znači puno jer mi je ovo prva selekcija, pogotovo zato što je ovo Hajduk. Meni isto to znači puno, ovo mi je treća selekcija i stalno želim proći.
Evo tako je to bilo u Župi Dubrovačkoj. Mogli smo čuti predsjednika Lukšu Jakobušića, ali i ostalu delegaciju iz splitskog kluba. Nadamo se kako će što više naših malih talenata otići put Splita, ali možda izvan granica Lijepe naše. Što se tiče svjetskog prvenstva, evo vjerujem kako to dobro znate, Portugal i Urugvaj, poluvrijeme je 0-0. Idemo i mi da kako nastaviti gledati svjetsko prvenstvo. Utakmicu, sad ide mali odmor, a ide i odmor od sportske emisije Time Out za ovaj ponedjeljak. Vidimo se sutra u Dnevniku, poštovani gledatelji, a naravno idući ponedjeljak u novom izdanju kada donosimo mnoga iznenađenja.